Da. Što me zanima, što se to dogodilo da ste sad na kupu, da se stvara dobra priča ženske košarke u Hrvatskoj, generalno? Dobra berba, godina dobra, ha? Stvarno, kraj 80-ih, mislim da je vrijeme da je do tog došlo, da je napokon nešto došlo što je jednostavno, čovjek ne može objasniti, jednostavno je vrijeme, vrijeme. Stvarno se toliko to čeka i napokon došla ta generacija koja će ići nešto pokrenuti i to je super nešto.